Neki dan, iako malo hladni, promrzli, zapravo stvoreni su za romantiku. Kako to misliš? Čuj, kako mislim. Pa zar ti nije jasno? Pogledaš oko sebe, sve je tako bijelo, rekla bih, nježno i svjetlucao. Evo večeras, svaka pahuljica naprosto mami uzdah za novim poljubcem. Onda uzmeš osobu koju voliš i šetaš utabanim stazama snijega, dok škripanje promrzli džonova šalje poruku kako sa korakom više postaje jača. Ma čudne ste vi, žena. Čudne? Pa jeste, mislim. Romantiku tražite u minusu i u hladnim pahuljicama snijega. Hello! Pa otiđi do najbliže prodavnice i kupi ove divne proizvode koje nudi Love. I romantika će ti biti potpuna. Umjesto smrzavanja na ulici, možeš da uživaš u toplom domu ili kinu, nudeći mu najbolje okuse, marelice, višnje, jabuke i šljive. Uživat će u svakom od njih i željeti zauvijek biti samo tvoj. E, to je ljubav i romantika. Nego, jesi slobodan kasnije? Naravno. Posluši se, slobodan. Hoću.